sve sa svih terena. U emisiji Sa terena. Golden State Warriors i Cleveland Cavaliersi su manje više prošetali sve do polufinala svojih konferencija, a onda su se pojavili Toronto Raptorsi i Oklahoma City Thunder. Ipak većih iznenađenja nije bilo, iako je branilac titule morao kroz 7 utakmica do šanse da brani trofej. LeBron i družina su dozvolili Lauriju i DeRozanu da se razmašu samo 2 utakmice, ali tu moramo napomenuti ulogu Bismacka Bijomba. Očekuje nas sada veliko finale NBA lige, a o tome u narednih 20 minuta u 42. emisiji serijala Sa terena govorit će Aleksa Gutović i Spasoje Veselinović. Sa terena. Košarka. Ajmo sada polako da vidimo šta smo imali u polufinalima. Cavaliersi su konačno kompletni, sa konačno nekakvom filozofijom u igri, uspeli su da obezbede LeBronu 600 uzastopno finale, zdravi, spremni, orni i čini se nikad naloženiji da donesu prsten u Ohio. Tako, ja se apsolutno slažem sa tobom. Cleveland, svi znamo, prošle sezone isto igrao finale sa Golden Stateom, ali tada nije imao Kevina Lava i Kyrie Irvinga. I to je ogromna razlika u odnosu na prošlu sezonu. Kao što si ti pomenuo, bit će sigurno motivisanje od Golden State-a, pošto su ih ovi pobedjali prošle sezone. Ja iskreno mislim da je Cleveland blagi favorit u finalu. A što se tiče polufinala, meni je najveće iznenađenje, možda i cele sezone, Oklahoma, odnosno ono što je Billy Donovan, trener Oklahoma, uspeo da uradi u ovom play-offu, od jedne luzerske ekipe koja nema nikakav identitet ni koncepciju. Napravio je tim koji je došao na korak od velikog finala i samo su Kevin Durant u 5. i Russell Westbrook u 6. utakmici krivci što Oklahoma ne igra sa Clevelandom, ali ipak Golden State je pokazao šampionski karakter. Steph Curry i Clay Thompson su ubacivali kada je trebalo. I ipak mislim da posle onakve sezone rekordne, mislim da su ipak i oni zasluženi u finalu. Ja mislim da nas očekuje spektakl, potpuno si u pravu za Toronto, niko nije očekivao da će... Cleveland je imao 10-0 u play-offu pre nego što je Toronto dobio 2 kod kuće. Niko nije očekivao da će Toronto čak prvo stići do finala istoka, a potom da će namučiti ozbiljno Cavalierse, ali ipak Cleveland je potvrdio, mislim da ipak nije bilo dilema one poslednje 2 utakmice u Clevelandu i mislim da Cleveland ulazi sada spreman, zdrav, odmoran i mislim da to može, iako je Golden State ima prednost domaćeg terena, ipak mislim da to može da napravi prevagu u finalu. Polufinale istoka između Toronto i Indijane je bilo, eto tako, polufinale, pa da prođe jedan na megdan Clevelandu, ali je Toronto ipak pružio ozbiljniji otpor nego što se očekivalo kasnije u finalu konferencije. Pa tako je, kao što sam malo pre rekao isto, pogotovo posle povrede Valanciunasa niko nije živ. Ja sam mislio da će to bude čišćenje iskreno Clevelanda, ali ti si pomenuo Bijomba koji je bio otkrovenje i koji sad pokušava da naplati to što je odigrao play-offu novim ugovorom. Čovjek je stvarno zatvarao reket, igrao odbranu neverovatno, čak i u napadu davao doprinos, a Lauri i DeRozan su odrađivali sjajan posao u napadu, ali ipak se ispostavilo da je Toronto, kako mi kažemo, domaćica, iako često se govori da u NBA ligi nema, da su sve iste hale, da nema tako bučnog navijanja, sada se vidjelo da ipak ima toga, pogotovo kada gledate Kalareno, kada igra Golden State ili Oklahoma, to je stvarno ozbiljna atmosfera za domaćina. Ali što se tiče Toronto, stvarno mislim da su ispunili više od maksimuma, tako da nemaju oni za čime da žale. I samo se dogovore sad šta će biti sa DeRozanom i da li će u Lakers-e i da li će bilo gde i da li za maksimalan ugovor i da li ga uopšte zaslužuje. E sada na drugoj strani u ekipi Clevelanda su se tokom godine događale velike promene, David Blatt je dobio otkaz, a izgleda da su svi u Clevelandu bili srećni zbog toga, a verovatno najviše Tyronn Lue i LeBron James. Da, izgleda da taj Tyronn Lue ima neki neverovatan potencijal košarkaški, odnosno trenerski, pošto vidim da ga svi hvale, da kao mogli su da nam ga ukradu, da ga nismo doveli. Jasno je da tu odlučuje LeBron James najviše i ja mislim da tu uopšte nije toliko sporno, pošto je čovek daleko najbolji igrač te ekipe i bez njega ja mislim da bi oni imali problema da dođu do play-offa, čak a ovako su favoriti u finalu. Tyronn Lue je tu, sad ne znam koliko on pravi tu razliku na trenersku, ali Cleveland stvarno izgleda dobro, promenili su koncepciju odnosno na prošlu sezonu, doveli su Channinga Frya i igraju malo brže u napadu, sa mnogo više šuteva za 3 poena, kao neka kopija, mada je to drugačija igra od Golden State-a, ali baš mnogo šutiraju za 3 poena i mislim da će u velikom finalu to biti velika razlika, odnosno koji će tim bolje šutirati, koji će tim imati bolje procente za 3 poena. Sa terena, košarka. Polufinale Zapada je donelo fantastične utakmice, dve ekipe koje su u duel ušle sa različitih pozicija u svakom smislu. Thunderi koji nikako da naprave taj korak koji će ih odvesti do krune i Warriorsi pomalo ispražnjeni posle brutalne sezone, ali u šampionskom raspoloženju koje im je na kraju i donelo finale. Jeste, Warriors su oborili rekord Michaela Jordana i Chicago Bullsa u regularnoj sezoni. Ja sam govorio da bi to moglo skupo da ih košta, to jurenje rekorda, i za malo to da se dogodi, pre svega Curry se povređivao u play-offu i to je najveći razlog što je Golden State igrao ispod svojih mogućnosti, ali oni su kada je trebalo podigli igru i stvarno, pre svega Clay Thompson u onoj petoj utakmici u Oklahoma, kada je sve delovalo izgubljeno, čovjek je stavio 5-6 trojki iz neverovatnih pozicija i obezbedio svom timu, odnosno to je bila 6. utakmica i obezbedio svojom timu 7. utakmicu u kojoj ja mislim da nije bilo dileme, ali finale Zapada je stvarno donelo fantastičnu košarku što se mene tiče, potpuno neočekivano, kao što sam već rekao, Oklahoma igrala iznad svih očekivanja, pomalo mi je i žao Kevina Duranta, ali on je sam kriv, odigrao je baš loše kada je trebalo i mislim da je on direktno najveći krivac što Oklahoma nije u finalu, iako je negde i Golden State pokazao da zaslužuje to. Oklahoma je u pojedinim trenucima imala gotovo sve raspoložene košarkaše na terenu, a fantastične partije pružao je Russell Westbrook koji je izgleda potpuno promenio svoju filozofiju razmišljanja i način igranja košarke, krenuo je da igra više za tim, manje za sebe, ali opet ubacuje po 40 i ima 10 asistencije ili kako već. Tu mu je izgleda samo falio onaj Durant kakav je postojao u prošlogodišnjem play-offu, bez Westbrooka tada u ekipi. Što se Russella Westbrooka tiče, ja mislim da je upravo tu najveći kredit treba da se da treneru Billyu Donovanu. To što je on napravio od njega, meni je potpuno nevjerovatno. Po meni je Russell Westbrook uz možda LeBrona Jamesa najveći atleta kojeg sam ikad video u NBA ligi i samo je kod njega pitanje da se usmeri na pravi način. Billy Donovan je uspeo da mu oduzme te neke indijanske šuteve, napravio je da igra za tim, iako kao što kažeš imao i triple-double-ove, imao je 30 plus utakmica, ali opet je to nekako delovalo potpuno drugačije na terenu, igrao je svrsishodnu košarku, išao je do kraja kada treba šutne trojku preko ruke, kada treba doda Durantu i mislim da je to najveći plus za Oklahoma, ukoliko naravno Kevin Durant ostane i naredne sezone. Mislim da sada napokon imaju nešto na čemu će da grade svoju igru i da sledeće sezone stvarno mogu da napadnu finale NBA lige. Pominješ Billya Donovana, ali izgleda da je Steve Kerr u trenucima kada je trebalo trener da odluči utakmicu uradi ono što najbolje radi tokom cele godine, to je small ball košarka na koju Oklahoma nikako nije mogla se navikne. Jeste i to, a i kao što sam rekao, nekako se videlo taj šampionski karakter, jednostavno bili su priteranju za zid, bilo je ne znam koliko 3 minuta do kraja u Oklahoma u onoj 6. utakmici, imali su 10-ak razlike minusa i jednostavno, što ti kažeš, on je ubacio tu postavu koja mu najviše dobrog donela i jednostavno poludeo je, da tako kažem, Clay Thompson, ono što je on uradio u toj utakmici, oborio je play-off rekord po broju ubačenih trojki i ubacio 11 trojki, ja mislim, i ne znam, Steve Kerr, ja poštujem stvarno to što on radi i kao komentator, jer ranije videlo se da je stvarno ima štofa za te stvari, ali mislim da su oni napravili ozbiljan sistem koji videli smo i bez Steve Kerra koliko je propustio na početku sezone par meseci, Luke Walton je bio trener, i bez Steve Kerra je to funkcionisalo, iako se slažem sa tobom da je Steve Kerr užasno bitan za ekipu i zbog svog iskustva, i zbog igranja sa Michael Jordanom, i zbog milion stvari. Sa terena, košarka. Finale je pred vratima, Stefna Kairija, Lebrona i Guadalu, Barnesa i Grina, a Kevin i Clay tu negde na 7-24 čekaju da raspale po trojku. Šta očekuješ u ovim match-up varijantama? Pa već sam rekao, ja mislim da će mnogo zavisiti od procenata za 3 poena obe ekipe. Cleveland je promenio tu igru, LeBron će sada imati kome da doda za 3 poena, osim Kevina Lava, tu je i Channing Frye koji ulazi sa klupe, tu je Kyrie Irving, tu je neverovatni JR Smith koji može da stavi odakle hoćeš trojku. Biće u svakom slučaju, ja mislim, zanimljivo i bez 6 utakmice nema šansi, ja mislim, da prođe finale, čak mislim da je tu nekako zagarantovano 7, nekako se uvek dogodi, hollywoodski će tu da budu preokreti, tako da mislim da će 7 odlučivati, ali ipak mislim da je Cleveland blagi favorit i to samo zato što ima mnogo veći motiv u finalu, iako naravno imaće i Golden State ozbiljan motiv, titula je titula i tu nema šta da se priča. Što se tiče match-upova, Kyrie protiv Karija, to će da bude sigurno zanimljivo. Prošle sezone smo videli u finalu šta je uradio i Gudala, mada ne trebamo oduzeti to, on je stvarno zasluženo bio MVP, potpuno je zatvorio LeBronu, kao što je Kawhi Leonard sezonu pre toga isto uradio, ali ipak mislim da LeBron nije imao toliko opcija u napadu, odnosno nije imao Lava i Kyrie i da mu je to bilo negde veliki problem, a sada će to imati, ne znam, mislim da neće moći i Godala, iako je čovek stvarno neverovatan, mislim da neće moći toliko dobro opet da čuva LeBrona, tako da će morati Golden State negde drugde da potraži svoje prednosti. Cleveland je nesumnjivo odmorniji, motivisan do beskonačnosti, Warriorsi sa druge strane su pregrmeli ozbiljan pritisak. Da li misliš da će se te atmosfere iz bliske prošlosti preneti na final? Čudno je, odnosno ne znam kako da to predstavimo, pošto u pravu si potpuno, Cleveland je mnogo odmorniji, kao što sam rekao imam veći motiv, ali s druge strane ovi su već su ih svi videli kako ispadaju posle 1-3 protiv Oklahoma, oni su se sada vratili, oni sada bukvalno su prepuni samopouzdanja, nemaju šta da, po znacima navoda, nemaju šta da izgube, tako da ja očekujem potpuno otvorenu seriju, mislim da će od nekih sitnica zavisiti ishod finala, odnosno od raspoloženosti, ne znam, LeBrona Jamesa i Kyrie Irvinga sa jedne ili Claya Thompsona i Stepha Currya sa druge strane. Ako Steph Curry počne da ubacuje one sa 15 metara trojke, ako Clay Thompson krene ga prati, ja ne znam kako njih možete da čuvate, ali s druge strane i Cleveland je pokazao u ovom play-offu da može da zatrpa bilo koju ekipu, oborili su rekord po ubačenim trojkama u play-offu NBA lige, tako da se očekuje mnogo šuteva van 7-25 i mislim da će bude spektakl košarka. I dakle, za kraj, prognoza, 7. utakmica, ostaješ pri tome ili se nešto menja? Ostajem pri tome, iako bih voleo negde, neću navijati ni za jednu ekipu nešto preterano, ali blago favorizujem ekipu Golden State-a, ali ipak mislim da je nekako realno 4-2 za Cleveland. Pa ja sam nekako uvek više za sistem nego za ekspresna rešenja kakva nalazi Cleveland tokom proteklih godina, dovođenjem jednog, pa još jednog, pa još trojice igrača, pa smenjivanjem ovoga, pa dovođenjem onoga. Golden State mi se čini tu nekako ozbiljnijim u tom smislu, a naročito posle ovog spektakla u finalu zapadne konferencije koje je zaista za 2 koplja ispred istočne konferencije. Nadam se 7. utakmici, nadam se krvavoj završnici i u posljednje 2 minuta se rešava sa nekim hekovanjem Festusa iz Ilija, recimo. Sa terena, košarka. Prva utakmica finala NBA lige na programu je u noći između četvrtka i petka od 3 sata posle ponoći. Ovo je bila 42. epizoda emisije Sa terena. Za vas su govorili Aleksa Gutović i Spasoje Veselinović. Čujemo se ponovo sledeće nedelje, a za Evropsko prvenstvo u fudbalu vam spremamo poseban spektakl, tako da budete uz nas. Svako dobro i prijatno. The ball is called out.